od svih mjera koje su popustile za mlade je ipak najvažnija ona da se napokon mogu zabavljati, odnosno partijati do jutra. Zbog toga su noćas svi klubovi bili krcati. A kako je to izgledalo u Zagrebu, provjerila je RTL-ova noćna patrola na čelu s Matijom Mlinarićem. Pjesma kaže 365 dana, no mladi partijaneri na dulje radno vrijeme kafića i klubova čekali su čak 603 dana. Noća se u ponoć nisu palila svjetla za razlas, jer tada je tek počinjala najbolja zabava. U ovom zagrebačkom klubu sada se pleše do 4 ujutro. Koji već duže vrijeme napominju kako je njihova industrija najviše pogođena mjerama. Popuštanje su jedva dočekali, no priznaju da će im biti malo neobično raditi do jutra. Pa mislim da su posjetitelji zadovoljni jer mi smo se dosta i navikli da ovo i trebate sad naviknuti dosta tu na svaku noć do ranih jutarnjih sati, ali priviknut ćemo se i drago nam je. Atmosfera je cijelu noć bila kao da se slavi nova godina. Tek bi se sada s partijima do jutra moglo reći da smo blizu onog starog normalnog. I dok se noćas do dugo u noć partijalo, prisjetimo se kako smo živjeli točno prije 2 godine. U strogom lockdownu nismo mogli putovati iz...